garancija je praktično doživotna. Naime, povratak dioptrije od tih 5 do 10% koji je moguć, i to neposredno iza operacije, mjesec dana iza operacije se vrlo brzo uoči i onda se može dokorigirati. Nakon toga rezultat je trajan, vid ostaje doživotno kakav je upravo u tom času. Dakle, povratak dioptrije u pravilu je vezan za ekstremne dioptrije, znači velike minuse, velike cilindre, velike pluseve, i to i čak i u tim slučajevima vrlo rijetko. Dakle, 5 do 10% povratka dioptrije, na primjer, dioptrija od -7, -8 dioptrija koju smatramo relativno visokom za ovu operaciju, može se vratiti u najgorem slučaju oko 0,5 do 0,75. Ukoliko pacijentu taj 0,5 smeta, on se dokorigira mjesec do 3 mjeseca iza operacije i nakon toga učinak je trajan, znači više možemo reći doživotna garancija.